Istražili smo i želimo vam pokazati posebnosti našeg grada koje još nisu dovoljno poznate, a važne su za cijelu Hrvatsku. Svakog dana idemo kraj škole, knjižnice, muzeja, a rijetko nam na um padne da je netko svoj život posvetio svemu tome. Poznate ličnosti našeg grada koje su nažalost zaboravljene ili o kojima još uvijek pričamo. Varaždinski profesor koji je cijeli svoj život posvetio istraživanju prirode, prikupljanju i proučavanju biljaka i kukaca varaždinskog kraja. 1954. godine otvoren je muzej koji danas nosi naziv Svijet kukaca u palači Herce, a čiji je Franjo bio osnivač. Danas tu možemo vidjeti preko 3500 primjeraka biljaka i kukaca. Vatroslav Jagić je bio poznati profesor na Varaždinskoj gimnaziji. U glavnom gradskom parku u Varaždinu nalazi se i njegov spomenik, a šetalište nosi njegovo ime. Stančić je najpoznatiji slikar iz Varaždina i upravo jedan trg u centru grada nosi njegovo ime. Padovec je svjetski poznati gitarist i učitelj gitare. Potkraj života je potpuno oslijepio, a prema njegovu nacrtu izrađena je prva gitara s 10 žica. Kukuljević Sakcinski je bio hrvatski povjesničar, književnik i političar. Poznat je po svom govoru u Hrvatskom saboru 1843. kao prvom govoru na hrvatskom jeziku. On je zahtijevao da se hrvatski jezik uvede kao službeni jezik u škole i urede u Hrvatskoj.